Iako su svi manje više imali priliku otići iz svoje domovine, odlučili su ostati i pokrenuti vlastiti biznis. Koje recepti i šta je ključno za uspjeh na tržištu znaju Crnogorci, vlasnici prvog digitalnog poljoprivrednog oglasnika i biznisa za brendiranje crnogorskih proizvoda. Zanimljiva priča stiže iz Gradića na sjeveristoku Bosne i Hercegovine o vlasniku firme koji je proizvodnju vatrogasnih vozila preselio iz inostranstva bliže radnicima. Za kraj pogledajte kako poduzetnici iz Kosova čuvaju životnu sredinu i animiraju zajednicu. Dokaz da prikupljanje otpada i izrada sapuna mogu biti pozitivna priča.